Da, vidim da se danas gura narativ o migracijama, migrantima i od strane predsjednika Republike, a naravno nakačile su se ove opcije koje jednostavno, koliko god se trudile, ne mogu razumjeti što mi radimo. Zato sam ja i odgovorio kako sam odgovorio, na način da hrvatski građani mogu biti potpuno mirni i sigurni, da smo u toj globalnoj krizi sa migracijama i sačuvali državu, sačuvali ekonomiju, sačuvali turizam, sačuvali sigurnost, kao što u zadnje vrijeme često ponavljamo, a morat ćemo očito i više. Hrvatska je po međunarodnim istraživanjima jedna od najsigurnijih zemalja, ne samo u Europi, nego i u svijetu. Da bi to postigli, mora se raditi mudro, mora se raditi na temelju pokazatelja, analitički, treba izbjeći svaki kaos, a pogotovo treba izbjeći populizam koji, kad su u pitanju migracije, zahvatio jedan dio i Europe. Međutim, mi jamčimo da to neće biti ovdje, upravo zato što smo korak ispred. Dakle, ne samo migranata, nego i tih populista koji bi dovodili, ne znam ni ja sa kojim argumentima, u pitanje sve ono što smo postigli. A ja ću vam reći da smo, i podsjetiti, da smo unatoč svim tim ozbiljnim rizicima zapravo ušli i ispunili sve uvjete za ulazak u Schengen. To je postigla ova vlada, to nije postigla niti jedna druga vlada. Da smo, s obzirom na sve učinjeno, i danas ste mogli čuti na vladi podatke o stanju gospodarstva, o razini plaća u Hrvatskoj, za razliku od ranijih vlada, pogotovo vlade 2012. 15. godine, odnosno vlade SDP-a, smo podigli plaće i graničnim policajcima i svim policajcima i hrvatskim vojnicima, i to je sve ono što čini Hrvatsku sigurnom zemljom i što je jamac sigurnosti za u buduće. Kažu nam da treba, ili kaže nam da treba koristiti europske fondove. Ja ću vam reći i podsjetiti da sve ono što se događalo 2015. i 16. godine, dakle ona migrantska kriza, Hrvatska je već nekoliko godina bila članica Europske unije, nisu se ni sjetili da za te potrebe, uključujući i dnevnice i terenske dodatke policajaca, mogu koristiti europske fondove. To su ti koji nam govore da treba koristiti europske fondove. Iz dva europska fonda za hitnu pomoć i za upravljanje granicom mi smo do sad povukli 54,7 milijuna eura. Dakle, to je stajalo na raspolaganju i tadašnjoj vladi 2015. 2016. Ne, ona se odlučila da troši novac hrvatskih poreznih obveznika, a ne da povuče sredstva iz europskih fondova. To nisu radili zato što su odmah kad su došli ukinuli i upravu za europske integracije u Ministarstvu vanjskih unutarnjih poslova, nisu imali tim ljudi koji bi uopće pratili što su europske mogućnosti, koje su mogućnosti iz europskih fondova. Dakle, sve tu jasno pokušava se gurat jedan narativ koji nije dobar, ali on, ako hoćete već govoriti o kontekstu kampanje, nama odgovara, jer ne da imamo odgovor na press konferencijama za sve što oni stavljaju u javni prostor, već imamo djela, imamo konkretne podatke.